Vlade Andreju Hvala Plenkoviću. lijepo poštovani predsjedniče Sabora, poštovani predsjedniče Vlade RH. Prije nešto više od godinu dana na vaš prijedlog vladajuća većina je donijela Zakon o postupku izvanredne uprave u trgovačkim društvima od sistemskog značenja za RH. Uz taj zakon je išao i određeni spisak tih trgovačkih društava, na čelu tog spiska je bio Agrokor i zato je kolokvijalno cijeli zakon nazvan Lex Agrokor. Sada imamo jednu novu, posve novu situaciju, od jučer cijela javnost je upoznata da pretežiti vlasnik Agrokora vrlo skoro postaje, ako već nije, Ruska državna banka, a sjedište Agrokora se seli iz Hrvatske u Nizozemsku. Tako da ja evo postavljam jedno laičko ali političko pitanje koje zanima javnost, koje zanima ljude s kojima ja razgovaram, da li to znači da se ovaj zakon, odnosno spisak koji je išao u zakon, da se iz tog spiska Agrokor kao poduzeće koje sve manje i manje ima veze sa Hrvatskom briše, odnosno da li to znači da se Lex Agrokor više ne treba tako nazivati jer se ne odnosi na poduzeće koje, ponavljam još jednom, uskoro postaje u pretežitom vlasništvu Ruske državne banke i seli u Nizozemsku, dakle sa Hrvatskom će imati sve manje i manje veze. Predsjednik Vlade, izvolite. Hvala vam lijepa poštovani zastupniče Beljak. Mislim da ste jučer kao i cijela javnost imali prigode čuti osnovne konture koncepta nagodbe koji je postignut u okviru aktivnosti izvanredne uprave i sa dobavljačima i sa vjerovnicima. U sljedećim 3 mjeseca dobit ćete još detaljne dodatne informacije u potpunosti zaokruženja pravnoga okvira na koji način će biti organizirana kompanija, njeno korporativno upravljanje, pa u konačnici po tom modelu koji je jučer djelomično predstavljen i detaljnu strukturu vlasnika. Vi znate da su praktički financijski vjerovnici ti koji su determinirali strukturu vlasništva buduće kompanije. Ti financijski vjerovnici nisu tamo niti vašom, niti mojom odlukom, niti našim odabirom. Oni su tu jer su u određenim fazama aktivnosti kompanije prije aktiviranja zakona, dakle prije više od godinu dana, davali novac tadašnjoj upravi, tadašnjem vlasniku za projekte i aktivnosti koje je tadašnja uprava predstavljala. Kada pogledate danas kako to izgleda, onda vidite da su ovakvom nagodbom, a to ste mogli čuti jučer i od strane predstavnika hrvatskih dobavljača, oni vrlo zadovoljni. Mi smo, uz sve ovo što je rekla u jednom odgovoru na prethodno pitanje zastupnice Jelkovac, potpredsjednica Dalić, postigli 3 temeljna cilja. I vidim da, kako se ništa loše nije dogodilo lani, kako smo u ovih godinu dana spriječili i gospodarski i financijski kolaps i same kompanije i gubitak radnih mjesta i stečajeve vjerojatno niza dobavljača, krize u poljoprivredi, krize u turizmu, sve djeluje kao da je normalno. Kao da je baš uvijek tako trebalo biti i da se to dogodilo eto baš samo po sebi i da nitko ovdje nije promislio u tom trenutku kako da na izvanrednu situaciju reagiramo izvanrednim mjerama i kvalitetnim zakonskim okvirom. Mi smo to napravili. Uložili veliki politički rizik i Vlade i stranke i parlamentarne većine. Neki su to podržali, neki nisu. I sad kad smo došli u fazu da su svi zainteresirani akteri u biti zadovoljni, sada vi postavljate pitanje kakva je vlasnička struktura. A da li smatrate da bi bilo ispravno da je došlo do nekih arbitrarnih odluka izvanredne uprave u ovom procesu dok se ne konsolidira i ne restrukturira kompanija? Mi smatramo da ne. Mislimo da smo upravo ovakvim modelom osigurali jedno novo povjerenje. Povjerenje tih vjerovnika ne samo u kompaniju, nego u cijelu Hrvatsku državu, u njen napor koji je u sličnim situacijama završavao tako da bi dobavljači u nekim restrukturiranjima sličnog karaktera dobivali možda 8% svoga duga. A pitajte naše dobavljače da li su zadovoljni sa onim što im je isplaćeno i od starog i od graničnog duga. Pitajte male OPG-ovce da li su zadovoljni.
Pitajte one koji rade u kompaniji da li su zadovoljni, pitajte čelnike susjednih država da li su zahvalni da smo spriječili prelijevanje krize i u njihove zemlje. Svi ti odgovori su afirmativni. I ovdje ponavljam, ruske banke ili američki fondovi ili naše banke ili europske banke, oni su tu došli sa ekonomskim interesom. I mi nemamo nikakvih predrasuda, nikakvih teorija zavjere. Kad su svi sjeli za stol, pokazali povjerenje, spremnost novog financiranja, ostvarili smo uspjeh. I mislim da to treba prihvatiti, a to što je dio strukture vezan za nizozemsko zakonodavstvo baš radi povjerenja, to je samo plus, a ne nikakav minus, gospodine Beljak. Kolega Beljak, izvolite. Hvala lijepo na odgovoru. Ja sam vas pitao nešto drugo. Dakle, ja ne sporim sve ovo što ste vi govorili, niti sam ja mislio kritizirati. Ja samo pitam da li će se lex Agrokor koji je donesen za strateška poduzeća u hrvatskom vlasništvu od interesa za RH nastaviti provoditi nad poduzećem koje očito više sa Hrvatskom neće imati apsolutno ništa, sve manje i manje. Dakle, to sam vas pitao. Da li ste sa lex Agrokorom onda kad je već to tako upoznali nizozemskog kralja ili gospodina Putina ili barem nizozemske i ruske diplomate u Hrvatskoj, jer ako stvari krenu po lošem, bojim se da ne napravite opet neki pogrešan diplomatski korak pa ne protjerate nizozemske diplomate ili ruske ili ne znam što. Dakle, niko ne spori o tome da su tu nekakvi rezultati, kakvi jesu, to ćemo vidjeti vrlo brzo, ali ostaje činjenica da zakon koji se zove Zakon o postupku izvanredne uprave u trgovačkim društvima od sistemskog značaja za RH, da mi niste odgovorili na pitanje da li će on vrijediti za Agrokor koji sve manje i manje ima i vlasničke i bilo kakve druge veze sa Hrvatskom osim ugovora o poljoprivrednom zemljištu koji vežu sljedećih 25, 30 ili 50 godina najkvalitetnije hrvatsko poljoprivredno zemljište uz Agrokora koje će očito sada korist imati strani investitori, strani vlasnici ili ne znam ko, pa ako je to bio rezultat i na tome vam isto tako čestitam jer su eto po vašim riječima napravljena dobra djela. No ponavljam, niste mi odgovorili nažalost na pitanje da li zakon koji je donesen za hrvatska poduzeća, za poduzeća od strateškog interesa za RH vrijedi i dalje u slučaju kad Agrokor sa Hrvatskom neće imati čak niti sjedište u Hrvatskoj nego u Nizozemskoj, a vlasnici će biti Amerikanci i Rusi kako se oni to dogovore. No, eto, hvala lijepa na odgovoru. Idemo